prije 5 godina smo odlučili iz Zagreba doći na selo. Ovo je djedovina mojeg muža. I evo, sad imamo kokice, imamo konzumna jaja i slobodnog uzgoja. Jako brinemo o tome da je kvaliteta dobra i to nam je prioritet na račun broja jaja i na račun količine kokoši koju imamo najmanje. Ja mislim da još uvijek jaja ima moguće i premalo u Hrvatskoj, ali jaja iz slobodnog uzgoja nema. Tako da je to područje u kojem nema nas puno. Ja ne znam da li nas danas ima troje ili četvoro na području cijele Hrvatske koji imamo otvoreni uzgoj kokoši. Razlika između intenzivnog i ekstenzivnog uzgoja vam je u tome što na farmama gdje je intenzivan uzgoj su kontrolirani uvjeti u kojima kokoši žive i onoga što kokoši jedu. Sve je apotekarski točno i onda kokoš daje najveći prinos, no međutim to ima i svoje mane. Dok je ovakav način uzgoja kokoši, zapravo držanja kokoši na slobodi, ne možete puno uticati na količinu jaja. Možete jedino dati sve od sebe da im ishrana bude čim bolja i da vam kvaliteta jaja ni pod koju cijenu ne pada. Posebno smo ponosni na to što smo uspjeli dobiti vrhunsku kvalitetu jaja i to isključivo velikom pažnjom koju posvećujemo prehrani kokoši. Naša jaja kad se razbiju, kad pomirišite, zapravo udahnete kroz ljusku jajeta, onda ćete vidjeti da je jaje potpuno prozračno i da nema apsolutno nikakvog mirisa, niti ostataka mirisa nekih industrijskih hrana kojima se inače kokoši hrane. Kokoši vam nose kroz godinu, ovisno o doba godine, u proljeće i u jesen, nekih 20-ak dana. Mi to kažemo onda da je to puna proizvodnja, dakle nosi svaki drugi dan sigurno. Ako su visoke temperature ili kada su jako niske, onda nose svaki treći, a neki put se zna dogoditi da nosi kokoš jaje i svaki četvrti dan. U Hrvatskoj ne možete dobiti veći broj kokoši osim ovih talijanskih kokica nesilica i mi takve imamo. Druge, nažalost, mogle bi se držati, ali ne postoji mogućnost da ih sa zdravstvenom dokumentacijom dobijete. Svakog Uskrsa i svakog Božića bude pojačana potražnja, no međutim mi smo limitirani količinom koju imamo. Već nam se dogodi najčešće da svi dobiju nešto malo manje jaja nego što bi željeli svi naši kupci. To raspodijelimo nekako pošteno, tako da svako dobije. I onda tako, evo, puno puta se dogodi da za blagdane moramo i odbiti kupce jer naprosto ne možemo zadovoljiti potrebe koje ljude za blagdane imaju. Na svakom OPG-u, pa tako i na našem OPG-u, sudjeluju, pomažu i rade svi koliko god nas ima, a to uključuje i bake, i dede, i djecu, i tete, i stričeve. Dakle, kompletna obitelj pomaže ko kako može, neko fizički, neko znanstvenim radom. Svi se trudimo i zapravo nas sve skupa to jako veseli. Planovi u budućnosti su da ogradimo još veći dio imanja, da kokoši imaju više mjesta, povećati broj kokoši, što je danas malo teži problem, i uspjeti u naumu da svi možemo od toga živjeti i da usput još možemo i uživati. To bi onda bilo prekrasno.